Spremni za bombastične vijesti? Upravo je izašla impresivna predviđanja o sukobu između Ružomberoka i Hajduka u konferencijskoj ligi. Trener Ružomberoka, Ondrej Smetana, podijelio je nekoliko riječi koje su izazvale veliki interes. Istaknuo je neosporni kvalitet igrača Hajduka, poput Rakitića i Perišića, rekavši da su ključni igrači koji mogu preokrenuti utakmicu. Smetana ih pomno prati, a mi također. Dakle, ekipa, već možete osjetiti da će ova utakmica biti uzbudljiva, zar ne? Prije nego što nastavimo, ne zaboravite se pretplatiti na kanal i uključiti obavijesti kako ne biste propustili nijednu novost iz svijeta nogometa. Razmotrimo situaciju Ružomberoka. Imaju problema s ozljedama i to bi mogla biti slaba točka koju Hajduk treba iskoristiti. Trener Smetana priznao je da su neki ključni igrači izvan terena, ali je uvjeren da su oni koji su dostupni, motivirani i spremni dati svoj maksimum. S druge strane, Gennaro Gattuso iz Hajduka vjerojatno usavršava svoje taktike. Hrvatski tim je poznat po svojoj organizaciji i sposobnosti iskorištavanja svakog prostora koji im se pruži. S Rakitićem i Perišićem na čelu očekuje se da će Hajduk krenuti punom snagom naprijed, nastojeći dominirati utakmicom od samog početka. Stadion Ružomberoka bit će pun s domaćim navijačima spremnim podržati svoj tim. Kapetan Martin Hrien jasno je dao do znanja da je podrška navijača ključna i nada se da će to napraviti razliku. Ali hoće li to biti dovoljno da zadrži snagu Hajduka? Navijači Ružomberoka imaju težak zadatak pred sobom. I još nešto. Prošle sezone Ružomberok je pokazao svoju vrijednost završivši kao 5. u slovačkom prvenstvu i osiguravši mjesto u europskim natjecanjima. Imaju iskustva u odlučujućim utakmicama, ali pritisak je sada veći, posebno protiv tako kvalificiranog protivnika kao što je Hajduk. Sada, ljudi, budite u toku i komentirajte ispod što mislite da će se dogoditi u ovoj utakmici. Hoće li Hajduk iskoristiti ozljede Ružomberoka i izaći kao pobjednik? Ili će slovački navijači napraviti razliku i pogurati svoj tim do iznenađujuće pobjede? Nemojte propustiti nijedan detalj i pratite sve ovdje na kanalu.